su godine velikih investicija i prošla godina je bila obilježena time i 2024. će biti obilježena time. To su velike, više milijunske, ja bih rekao, investicije u naše objekte. I praktički nemamo objekta na području Krapinsko-zagorske županije gdje Regeja ne pruža, kako i treba biti, u ostalom, stručnu potporu Krapinsko-zagorskoj županiji, svome osnivaču, u dijelu pripreme projekta, ekspertize, provedbe, nadzora, evaluacije rezultata poslije izvještavanja. Od nekakvih velikih projekata koje su obilježili prošlu godinu i koji i dalje su u tijeku, ističem specijalnu bolnicu za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice, zaista veliku priču, podsjetit ću vas, to je bolnica gdje je već instalirana sunčana elektrana, to je bio drugi uopće projekt poslije naše opće bolnice Zabok ovdje, koji je napravljen na način da privatni partner financira, odnosno energija, investicija se vraća iz uštede, odnosno uštede kroz proizvedenu energiju. Dakle, jedan pionirski projekt koji je već davno napravljen. Ova cjelovita obnova koja je u tijeku ukupne vrijednosti 9,8 miliona eura završena je u 2023. godini, a 2024. godine obilježit će radove na dovršetku novog sustava grijanja, dakle kotlovnica, automatizacija, uparivanje tog sustava sa sunčanom elektranom, sa svime. Ta će bolnica biti jedan od onih objekata koje će studenti tehničkih smjerova ići gledati. Tu su naravno i regionalni centar kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu u Zaboku, završetak projekta, faza 2 iduće godine, nova investicija 3,6 miliona eura, specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice, dogradnja procijenjena vrijednost iznosi 16 miliona eura, dvorac Stubički Golubovec, cjelovita energetska obnova, dakle nakon ovog dvorca energetskog centra Bračak, koji je sad već vrlo poznat, naravno i nije tema tiskovne konferencije, ali je tema itekako posjeta, obilaska, pažnje stručne javnosti i prošle godine imali smo niz posjeta, jedan rado ističem studente tehničkog sveučilišta u Beču, na primjer, Krapinsko-zagorska županija kreće eto, u novi takav izazov vrijednosti 8,7 miliona eura energetska obnova, odnosno dogradnja novog dijela dvorca procijenjene vrijednosti preko 9 miliona eura. Dakle, zaista radi se o ogromnim investicijama u kojima pokazujemo da stručna institucija poput Regeje, institucija koja zapošljava sad već preko 40 djelatnika, itekako ima svoje mjesto i treba pratiti svoje osnivače, u ovom slučaju Krapinsko-zagorsku županiju. Na projektima koje Regeja vodi ili pruža potporu za županije, pa inače pokazuje se zapravo koliko je ponekad i u Hrvatskoj teško pripremati projekte, koliko su to kompleksni projekti, koliko ponekad ovisimo o zakonskoj regulativi, o natječajima, o izvorima financiranja i ono što s tehničke strane zvuči jednostavno u praksi traje duže nego što bi mi možda i željeli, ali svakako važno je biti u stanju imati kapacitet takve projekte provesti. Naši projekti koje provodimo ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji su iznimno složeni. Ja sam ponosan da radimo projekte složene i sa tehničkog stajališta i sa ambicioznosti sustava koje ugrađujemo naše objekte i sa zahtjevnosti energetskih pokazatelja. U provedenim projektima koje sad već pratimo, redovito se pokazuje da su to uštede od preko 50%. Nastavit ćemo iduće godine sa nizom projekata energetske obnove javnih zgrada, sa cjelovitom energetskom obnovom od zgrada oštećene u potresu, to je novih 17 miliona, procijenjena vrijednost investicije novih 17 miliona eura. Nastavit ćemo sa dogradnjom i rekonstrukcijom osnovnih škola u Krapinsko-zagorskoj županiji, čime će se osigurati jednosmjenski rad. To je u završnoj fazi pripreme projekt. Nastavit ćemo sa energetskom obnovom po ESCO principu, dva objekta su u pripremi, također više milijunska investicija. Sunčane elektrane i dalje su svakako predmet aktivnosti i sve ostalo što jedna energetska agencija radi. Ističem rado da je energetski centar Bračak
centar iz kojeg vodimo projekt CROSS, projekt tehničke pomoći 4 županije, dakle i Krapinsko-zagorskoj županiji, i Gradu Zagrebu, i Zagrebačkoj, i Karlovačkoj, gdje u osnovom regija radi. Projekt koji je prošle godine odobren od strane Europske komisije i koji onda služi za pripremu novih investicija na području sva 4 osnivača. Istaknuo bi prošle godine dovršeni projekt Hipokrat, koji također ima svoj nastavak, naravno, dakle, korištenje geotermalne energije po prvi puta na području naše županije za grijanje jednog objekta. Mislim da ćemo pokazati da nakon pripremnih aktivnosti koje su projektom provedene i koje su financirane europskim sredstvima, točnije sredstvima Norveškog fonda, možemo grijati i bolnicu i centar mjesta Krapinske Toplice. To su sve zapravo veliki iskoraci kojima se bavimo i nove teme koje otvaramo, opet pokazujući kako u Zagorju, koje je možda prostorno malo, nije malo ambicijom i nije malo vizijom koja se, evo, iz ovog centra, odnosno iz ureda Krapinsko-zagorske županije, pokušava svih ovih 15 godina rada agencije proširiti. Ono što želim svakako naglasiti je aktivnosti ovoga centra i ureda regije Krapinsko-zagorske županije na edukaciji. Kontinuirana edukacija djece, tradicionalni programi gdje obuhvaćamo sve naše učenike srednjih škola, gdje ćemo ove godine proširiti priču još dodatno, makar i to smo radili naravno i prošle godine, i na osnovne škole, i na dječje vrtiće, odnosno odgajatelje u dječjim vrtićima, kako bismo zaokružili priču edukacije nikad dosta i naravno u ovim uvjetima kada se stvari jako brzo događaju, kada su promjene zapravo svakodnevne, ta edukacija prema najmlađima i mora i bit će i važna aktivnost regije u 2024. godini. Istaknuo bi brojne izvore financiranja koje regija koristi, na koje apliciramo bilo zajednički sa Krapinsko-zagorskom županijom, bilo posebno ovisno od izvora financiranja i dalje mislim da smo po tome jedni od najuspješnijih, ako ne i među najuspješnijima u Hrvatskoj. Nema i evropskog izvora financiranja na koji nismo uspješno aplicirali, a imali smo prošle godine primjerice evo na natječaj programa LIFE, gdje je prolaznost bila preko 80%. Takvi pokazatelji i prošle godine su nas, prošle godine u kojoj smo i obilježili 15 godina rada, svrstali među svijetle primjere institucija u Hrvatskoj koji iako u javnom sektoru mogu raditi učinkovito, uspješno, zbog najboljima u Europi, ali zapravo na neki način jednako učinkovito kao i u privatnom sektoru. U tom smislu veselim se nastavku suradnje, zahvaljujem na povjerenju županu i njegovim suradnicima, na tom partnerstvu koje traje i na vama na praćenju, naravno, rezultata i projekata koje radimo. I mislim da 2024. će biti jedna vrlo zanimljiva i nadam se uspješna godina. Vi znate da klimatske promjene su dovele do toga da imamo nikad veći broj elementarnih nepogoda koje rade ogromnu štetu i na poljoprivrednim nasadima, ali isto tako na objektima, na vozilima ljudi i da će sigurno ćemo svi sa i smanjivanjem emisije CO2 raditi na tome da smanjimo zagađenost, a sa time vjerovatno i utječemo da bi možda kroz koju godinu, ako svi ozbiljno shvatimo taj problem, mogli imati i normalna godišnja doba. Normalno proljeće, normalno ljeto, normalnu jesen, normalnu zimu. Jer ono što mi čitao vrijeme sada i kad govorimo, želimo jednu normalnu prosječnu klimatsku godinu. To zapravo garantira onda i normalan rad u poljoprivredi, normalni rad na građevinskim otvorenim gradilištima i svemu ostalome što daje tu nekakvu gospodarsku aktivnost. Projekat Hipokrat koji smo radili u Krapinskim Toplicama je samo prvi, jedan od projekata koji se bazira na geotermalnim izvorima. Mi ćemo sličnu situaciju raditi i za Stubičke Toplice, iako Stubičke Toplice za razliku od Krapinske se grijaju na geotermalne izvore, ali tamo ćemo isto sa jednim takvim projektom proširiti taj obuhvat, a vidjet ćemo što će tamo reći koja je na kojoj dubini je i koja je temperatura geotermalnih izvora, topline vode, da li ćemo to moći
koristiti za proizvodnju i same energije ili ćemo moći koristiti samo za zagrijanje. Natječaji su jedna od vječnih tema. Mi smo mislili da ćemo pola ovih objekata za koje imamo pripremljenu dokumentaciju već skoro 2 godine već završiti. A mi još nismo niti počeli, jer nije bilo natječaja. Po ovom modelu koji je dr. Domac napomenuo, 2 objekta, govori se konkretno o srednjoj školi u Zlataru i područnoj školi u Dubrovčanu, jel? A vi znate, nema potrebe da ponovno nabrajamo koje sve škole, koje zdravstvene institucije smo mi pripremili za ovaj energetsku obnovu, odnosno za postavljanje solarnih elektrana. Međutim, pravih natječaja još uvijek nema. Mi smo aterirali u jednom dijelu je kroz MPO u javnom pozivu za ove 18 škola koje pripremamo za jednosmjensku nastavu su predviđeni kao prihvatljiv trošak takvi radovi. Međutim, nešto se najavljuje promjena javnog poziva za MPO, za jednosmjensku ili cjelodnevnu nastavu. Ja se toplo nadam da to nije odluka da se ide u smjeru da to neće biti prihvatljivi troško. Da to samo znači da će se odužiti taj vremenski period u kojem ćemo mi uspjeti sve te fotoelektrane koje smo planirali i realizirati. Tu još ima nekih projekata koje dr. Domac nije spomenuo, a to je pitanje fotoelektrane gdje će biti pri općoj bolnici Zabok, gdje će to biti kao zapravo garaža, jel, možda još koju riječ doktor o tome kaže. I ono što nam je bitno i s tim ću završiti, a to je rad sa mladima, sa djecom od predškolskog odgoja, osnovnoškolskog odgoja, srednjoškolskog odgoja, sa educiranjem mladih ljudi, sve počinje. Edukacijom mladih ljudi i mi uvijek govorimo i kućni odgoj. Ovdje imamo generacije starije koje nisu naučene niti znaju nešto o obnovljivim izvorima energije, a niti su pretjerano skloni tome da štede energiju. I mi zapravo, educirajući ove najmlađe, znamo često vidjeti i saznati da su oni educirali svoje roditelje. I to je zapravo jedna velika, velika stvar, zato mi to radimo u kontinuitetu i uvijek napominjem da je kontinuitet bitan i da svigdje gdje imate velike rezultate, zapravo kad se okrenete za sebe vidite da je to jedan kontinuirani rad. Ne može se ništa napraviti od danas do sutra.